tražiti jednakost pred zakonom, vladavinu prava i da se nas glas čuje. Radi toga doveli smo naše prijatelje glazbenike koji nam daju podršku i poslušajte ih. Gazde u Državnom odvjetništvu su Mladen Bajić, Dinko Cvitan, gospođa Pavić. Oni su jedna organizirana grupa koja odbacuje 91% svih kaznenih prijava. Oni su stup kriminala u ovoj državi. Kad bi Državno odvjetništvo funkcioniralo, Hrvatska ne bi imala vladavinu kriminala i mi ne bi bili prisiljeni da živimo pod zakonom mafije. Iraju nas u 21 mjesec, niko u odvjetništvu nas nije primio osim 24.8. prošle godine. Nisu nam dali zapisnik, nisu nam odgovorili šta su po tom zapisniku učinili. A na što vi konkretno prigovarate? Imate neke konkretne slučajeve u vidu ili općenito? Vi ste postavili prije imenovanja gospođe Šipek. Da, ali nismo. Imenovanje gospođe Šipek je dokazalo da država nema pravu, poštenu namjeru. Ja u naravi od 2000. godine sam svjesna da Splitski sud je povezan preko županijskog na odvjetništvo Vrhovni sud, da postoji sprega sudaca i da radi toga ljudi ne mogu dobiti poštenu presudu. Da apsolutno nema struktura u vlasti na koje se ljudi mogu pozvati kad imaju dokaz o kriminalu.